SDP je sinoć u Puli organizirao javnu tribinu Plan za stan na koje je predstavio svoje polazišne točke političkog rješavanja problematike rasta cijena nekretnina. O planu su govorili predsjednik SDP-a Peđe Grbin i Vili Basaneze, predsjednik Istarskog SDP-a ono što je jedan od hrvatskih problema je bez sumnje nedostatak sveobuhvatne stambene politike. Hrvatska je u zadnjih 30 godina imala dvije mjere koje su se ticale stambene politike, a samo je jedna od njih uspješna, kazao je Grbin uoči tribine. On je dodao kako je riječ o mjeri pos koja je započela za vrijeme SDP ove vlade, ali se nije svugdje primjenjivala tempom kojim je trebala. I upravo zato na POS, koji je mjera koja je počela za vrijeme SDP-ove vlade, treba dodati čitav niz drugih mjera. To znači urediti zakonski okvir koji će omogućiti izgradnju stanova i za druge namjene, osim za prodaju putem posa, primjerice za dugoročni najam ili za asistirano stanovanje osoba starije životne dobi, to kod nas zakonski u ovom trenutku nije uređeno. I zato nam treba jedan takav sveobuhvatan zakon. I druga stvar, potrebna su državna ulaganja. Vili Basaneze, predsjednik SDP-a Istre i gradonačelnik Umaga, prezentirao je najuspješniji POS program u Hrvatskoj koji se provodi upravo u Umagu gdje je do sada izgrađeno preko 200 stanova u okviru programa poticane stanogradnje. Izgradili smo 30 socijalnih stanova, 20 stanova za deficiterna zanimanja i naravno 30 stanova za naše umrljenike, stanovnike treće životne dobi pri domu umrljenika. I to je jedan e, pokazatelj na koji način će se ta naša politika provoditi od, naravno, zakonskih otvira pa do same realizacije na terenu. Da su sve jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj pratile tempo umaga u izgradnji pose stanova, Danas bi u Hrvatskoj bilo oko 60 tisuća stanova iz programa POS, a ovako ih je tek negdje oko 8 tisuća, rečeno je na sinočnjoj tribini. Pored toga bilo je riječi o previsokim cijenama nekretnina u Hrvatskoj koje se s prosječnom plaćom ne mogu kupiti.